Tri najveća telekom operatera u Bosni i Hercegovini bilježe pad dobiti za prvih šest mjeseci ove godine, a u odnosu na isti period prošle. Uzrok je prvenstveno sve veća pojava pametnih telefona. Analizirala Ana Buntić. Sva tri dominantna telekom operatera u Bosni i Hercegovini ostvarila su solidne poslovne rezultate u prvih šest mjeseci ove godine. No nešto slabije nego u istom razdoblju protekle godine. BH Telekom je u prvih šest mjeseci 2013. ostvario ukupni prihod od 285,5 milijuna maraka, odnosno 10 milijuna maraka manje nego prošle godine. MTEL-ov ukupan prihod ostvaren za prvu polovicu ove godine je 227,7 milijuna maraka, dakle 7,5 milijuna maraka manje nego lani, dok je HT Mostar ostvario 122,2 milijuna, a prošle godine za period od 1. do 6. mjeseca 124,5 milijuna maraka. Najveću neto dobit u šest mjeseci ostvario je BH Telekom, 65,1 milijun maraka, što je za 7,6 milijuna maraka manje nego u prvih šest mjeseci 2012. godine. Šestomjesečna neto dobit MTEL-a iznosi ravno 48 milijuna maraka, što je za 8,6 milijuna manje nego u istom razdoblju prošle godine, dok je dobit HT-a Mostar s prošlogodišnjih 9,4 pala na 7,6 milijuna maraka u šest mjeseci ove godine. Dakle, dobit je umanjena za 1,8 milijuna maraka. Nekoliko je uzroka pada ostvarene dobiti telekom operatera u BiH. Prvenstveno jer je došlo do sve većeg korištenja alternativnih sredstava komuniciranja. Uveliko se prate svjetski trendovi i sve se manje telefonira. Glavni krivci su takozvani pametni telefoni i sve veći broj aplikacija koje omogućavaju besplatnu komunikaciju. Osim toga, tu je i veliki broj manjih operatera u BiH, a još uvijek je prisutna i ekonomska kriza koja prisiljava građane da smanje troškove. Sve to doprinijelo je smanjenju prihoda telekom operatera u BiH, a sigurno je da će njihovi neto prihodi bilježiti pad i u narednom periodu. No ovo je još uvijek najprofitabilnija djelatnost u BiH.